ali mislim da smo mi glavnu utakmicu imali sad za vikend ovdje protiv Čelika gdje smo zabilježili pobjedu i čisto sumnjam da će i Sarajevo ili Sloboda napraviti neki dobar rezultat u subotu, tako mislim da ćemo mi već posle subote teoretski biti prvaci. Tome se nadamo i mi i svi navijači Zrinskog. Za kraj reci nam kako gledaš na ove stvari koje se događaju u klubu, rad udruge, tvoji prijatelji su udruzi prijatelja športske obitelji Zrinski. Pa sigurno za svaku pohvalu, rad udruge, osnivanje udruge samim tim pokrenulo mnogo ovih stvari kao i ovu emisiju, pozitivne stvari u vezi klubova, svi sa predznakom Zrinski. Nadam se samo da ovo neće biti neki početni zalet i da će kasnije sve splasnuti, nego da će svake godine, svakog dana rasti u sve veću organizaciju i da će biti puno dobrih ideja kao što je ova za TV ona emisija. Maka, hvala, hvala našoj dobitnici. Josipe, sretno, nadamo se da ćeš iti jednog dana. Možda biti kapetan Zrinskog, tko zna? Možda. Možda. Ajde, bilo nam je lijepo, zahvaljujem ovom ugodnom društvu, a mi sada prelazimo na sljedeću nagradu i sljedeće nagradno pitanje. Kapetan naše nogometne momčadi Mario Ivanković uručio je nagradu Lidiji. Prvu nagradu dobio je Goran iz Gruda. Drago nam je što se Zrinski prati i u Zapadno-Hercegovačkoj županiji. A mi idemo dalje, naravno svu tu opremu od Zrinskog možete nabaviti upravo ovdje, dakle na starom igralištu u Interkomercu. Idemo dalje, sljedeća nagrada je ova polo majica, zaista lijepa majica od Zrinskog. I ovaj kačket, uzet ćemo jedan kačket s kojim vas nagrađuje Interkomerc, naravno ova polo majica. Pitanje zaista lagano, spremna je ovdje već majica Šampioni 2009, nema razloga da ne budemo prvaci. A sljedeće pitanje, kada je Zrinski bio prvak prvi put? Kada smo uzeli prvu titulu, pod A 2004. godine, pod B 2005. ili pod C 2006. Svoje točne odgovore šaljite na udruga@zrinski.info. Hvala našoj ljubaznoj Tanji što nas je ugostila još jednom. Tanja, vidimo se novom prilikom, a vi šaljite svoje odgovore. Odličan rezultat u srijedu su Hadžićima ostvarili mladi nogometaši iz Zrinskog. U prvoj utakmici finala juniorskog kupa Bosne i Hercegovine Mostarci su kao gosti slavili protiv Radnika 1-0. Jedini pogodak na utakmici postigao je u 70. minuti Marko Dujmović. Zrinski je bio puno bolji, tako da momčad iz Hadžića može biti zadovoljna minimalnim porazom. Uzvratna utakmica igra se u Mostaru 20. svibnja kada će, nadamo se, igrači trenera Denisa Zovke proslaviti osvajanje kupa. U derbiju skupine Jug prve rukometne lige Federacije BiH rukometaši Zrinskog porazili su u sjevernom logoru Velež 40-27. Pobjedom nad gradskim rivalom momčad Zrinskog ostala je u trci za prvo mjesto i povratak u Premier ligu. Pa izgleda da kad vidimo rezultat 13 golova razlike ispade da je bilo lako. Međutim, nije nimalo bilo lako. Odlična utakmica. Ja mislim da je ona ovdje utakmica što smo igrali u našoj dvorani da je bila najbolja utakmica u prvenstvu od svih. I ova sa druga isto tako vrlo dobra kvalitetna utakmica. Bilo je teško do zadnje minute. Činjenica da jeste 13 razlike što nas raduje, ali vrlo, vrlo teško utakmica i zaslužena pobjeda. Do kraja natjecanja plemići imaju 4 utakmice. Ovog vikenda će na domaćem parketu dočekati Borac iz Travnika, a zatim slijede gostovanja kod Igmana i Iskre. U ovim susretima očekuju se lagane pobjede mostarskog sastava koji će najvažniju utakmicu sezone igrati 30. svibnja kada će u dvorani na Bijelom brijegu gostovati Željezničar. Zrinski je u prvom dijelu sezone u Sarajevu poražen sa 42-34, tako da će mu najvjerojatnije za prvo mjesto i povratak u Premier ligu u toj utakmici biti potrebna pobjeda sa više od 8 pogodaka razlike. Ja se nadam da će ta utakmica biti ključna za nas, da ćemo izboriti očekivani rezultat. Željezničar nas je pobjedio u Sarajevu 8 razlike, što je stvarno velika razlika, ali ništa nije nemoguće. I to je sticaj okolnosti 8 razlike, mi smo se držali dosta dugo, ali eto, mladost je bila, mladost naše ekipe nije odlučila u određenim momentima, ključnim momentima, znači iskustvo Želje je bilo jače. Mi smo uzeli jednog igrača iz Željezničara u prelaznom periodu, Marija Raguža,
koji bi trebao nama upravo u ovom dijelu prvenstva biti taj dio, iskustvo sa mladošću spojeno, i mislim da smo mi u ovom trenutku jača ekipa i mislim da možemo nadoknaditi taj nedostatak od Asarazu. Vjerujemo kako će rukometaši Zrinskog stići do željenih pobjeda u mjesecu svibnju, te se tako vratiti gdje im je mjesto, u elitni razred BH rukometa. Rukometašice Zrinskog priredile su svojim navijačima neugodno iznenađenje u 19. kolu Premijer lige. U dvorani na Bijelom brijegu ekipa Goražda je iskoristila blijedo izdanje domaćih rukometašica i slavila pobjedu 28-25. Teško je momčad izvući iz krize u koju su upali poslije ovih događanja koja su prethodila poslije utakmice s Katarinom, i izuzetno teško je to napraviti, pogotovo što to su mlade cure i neiskusne, i jednostavno tako se to dešava da uđu u utakmicu nespremne, nekoncentrirane, sa mislima na nešto što nema veze sa terenom samim. Na poluvremenu sam im pokušao probuditi, nešto je uspjelo, međutim nije to i zaslužena pobjeda Goražda. Mi se moramo okrenuti sebi i pokušati se vratiti iz toga, ali kažem vam, teško je mladu ekipu vratiti iz toga, jer jednostavno za to treba dosta vremena, i da one osjete, shvate da su porazi sastavni dio, a da kad dođu na teren da zaborave na ono što se dešava oko terena. Seriju loših rezultata naše djevojke će pokušati prekinuti na gostovanju kod Iliđe. Pokušat ćemo sve napraviti da se vratimo u igru, ali danas je to teško u ovom trenutku reći. Vidit ćemo kako će stanje biti narednih dana. Nakon 19 odigranih kola, rukometašice Zrinskog nalaze se na 5. mjestu i dalje sa 31 osvojenim bodom. Mladi košarkaši iz Zrinskog ostvarili su veliki uspjeh na međunarodnom turniru u Francuskoj, koji se igrao 1. i 2. svibnja. U konkurenciji 7 momčadi iz Francuske, Luksemburga, Švicarske i BiH, plemići su bili daleko najuspješniji, te su se 2 momčadi iz Zrinskog sastale u finalu turnira. Igrači rođeni 1994. godine u finalu su pobijedili svoje godinu mlađe kolege rezultatom 57-38. Najboljim igračem turnira proglašen je Antonio Arapović. U hercegovačkom derbiju oslabljeni zrinski HT Mostar poraženi na pecari od košarkaša Široki Jeraneta rezultatom 87-74. Plemići su pružili dobar otpor favoriziranom protivniku, koji je utakmicu prelomio tek u zadnjoj četvrtini. Najefikasniji igrač utakmice bio je Grgac sa 26 poena, a kod Zrinskog najbolji je bio Vučković sa 20 ubačaja. Mislim da smo dobar dio utakmice parirali Širokom, koji je sad u usponu forme i jedan od glavnih kandidata za nastup. Mislim da je nedostajalo još 2-3 igrača jako bitna od početka sezone, koji su praktički bili i nosioci naše igre, i da su nam falili u rotaciji, i s njima bi normalno imali puno veće šanse za pobjedu. Ovako smo poraženi, iako smo pružili dosta dobru igru. Rezultati ostalih susreta Lige 8 nisu išli na ruku Zrinskom. Sloboda Dica je na svom parketu pobijedila Hercegovca, te tako jednom nogom ušla u polufinale, u kojem će sigurno biti Bosna, Široki i Gokea. Mostarcima su ostali samo teoretski izgledi za plasman u polufinale. A to je sad praktički nemoguća misija. To se svedi na neku puku teoriju da mi pobijedimo 2 utakmice. Tuzla bi trebala izgubiti ova 2, što doista to bi bio nevjerojatan rasplet. Ne računamo na to, međutim, imamo još tu utakmicu sa Bosnom i pokušat ćemo dati sve od sebe, znači da u toj utakmici odigramo što bolje. U 13. kolu Lige 8 Zrinski će u Mostaru ugostiti aktualne prvake BiH, košarkaše Sarajevske Bosne. Plemići će i u ovom susretu nastupiti bez 3 vrlo važne igrača, Sesara, Perajice i Đidića, koji su već dugo van momčadi zbog ozljeda. Tipo Bosne cijenimo, to je po meni najbolja momčad, znači u prvenstvu. Nama se polako vraća u trenažni proces Mladen Gligora, koji je za nas jako važan igrač. On znači u zadnjih mjesec dana, ovo je negdje 3., 4. trening koji ima, i pokušat ćemo dati sve od sebe, znači da se što dalje, da što više budemo u igri.